Evo me, dragi moji, prijatelji, gledatelji sa srnama. Evo me sa srnama. Evo me sa srnama. Blizu lovačkog doma u Delnicama. Evo me. Pogledajte iza mene predivni zoološki vrt. Srne. Srne oko mene. Kako čarobno i kreativno. Čarobni svijet šume Gorskog Kotara. Samo pol kilometra od središta grada. Ovdje srne sa mnom uživaju, papaju travicu. Je, je, je. Vidite. Evo dok smo na okupu, Dok nas je lijepo vidjeti. Je, je. Kak nas je lijepo vidjeti. Evo ove tu usamljene, vidite. To je čarobni dio ovdje. Ovdje gore se ide za lovački dom. Po ovim stepenicama ima ih 1000 sigurno. Dole se ide prema središtu grada Delnica i prema parku kralja Tomislava. A ja sam tu još u programu sa srnama. Tu ste na okupu srnice, evo srnice. Jeleni i srnice. I stare i mlade. Vau, kako je to lijepo, čarobno i kreativno. Čarobno je to. Šetati, uživati. Više nije vruće kao što je bilo. Sad je ugodno, ono pravo vrijeme. To je to. Ovo se ujedno zove i ljubavna staza. Ova staza tu, evo sad gdje ću izaći. Ovo je ljubavna staza ovdje, tako su je lijepo kreativno nazvali. Lijepi pozdrav, evo, ovdje iz ovog predivnog zoološkog vrta gdje su srne, srne, jeleni srne. Lijepi pozdrav, uživajte i dalje u programu. Živjeli!